Da izađu na izbore i da iskoriste svoje demokratsko pravo i ja sam siguran da nakon današnjeg dana u Rijeci više ništa neće biti isto. Neće biti isto, sigurno da se vlast mijenja. Do danas aktualni gradonačelnik ni nije na ovim izborima dobar rezultat, bolji od HDZ-a na prošlim lokalnim izborima. Trendovi su najbitniji u politici, a trendovi govore da je pred 4 godine i danas SDP pao za gotovo 50%, a da je HDZ cijelo vreme u uzlaznom trendu. Takvim se rezultatima nadam i danas. Pa ja sam siguran da hoće. Ako pogledamo projekte koji se rade danas u Rijeci, to su sve razvojni projekte od Zagrebačke obale, od Sušačke bolnice, od ceste DC403, od izdanih jamstava za spas brodogradnje 3. maj. A sad samo zamislite, gdje bi Rijeka danas bila da bi ju vodio neko sposoban, a ne aktualna vlast koja je do sad bila. Mislim da Riječani žele čuti upravo ono što ja govorim i mislim da Riječani upravo žele da kandidati vode kampanju kako sam ja vodio u proteklom razdoblju. Hvala. Hvala vam.